Dame i gospodo, sve vas najsrdačnije pozdravljam na početku ove svečane sjednice povodom dana grada Širokog Brijega. Blagdana Vaskrsenja Blažene Djevice Marije na nebu, blagdana Velike Gospe. Ova svečana sjednica je i prilika za jedan kratak sažetak rada gradskog vijeća za prethodnu godinu, odnosno zadnje svečane sjednice pa do danas. Kao predsjednik gradskog vijeća, rad ovog tijela lokalne samouprave ocjenjuje dobrim, aktivnim, korektnim i odgovornim. Kroz ovaj period godinu dana održano je 9 redovitih sjednica gradskog vijeća, razmatrano 114 točaka dnevnog reda, doneseno 26 zaključaka, 39 odluka, 45 rješenja. Donesena je privremena statutarna odluka grada Širokog Brijega, odluka o izradi strategije razvitka grada Širokog Brijega za 2016-2025. Donesen je proračun za 2015. i rebalans proračuna za 2014. Rad gradskog vijeća se odvijao sukladno nadležnostima gradskog vijeća koja su definirana poslovnikom o radu i statutom grada Širokog Brijega. Napominjem da je rad gradskog vijeća javan i transparentan, pa je time i podložan kritikama, ali i novim idejama, sugestijama i pitanjima, pa u tom duhu isto očekujemo svih građana Širokog Brijega. Ovo je dan kada grad nagrađuje i odaje priznanje onima koji su dali ili daju poseban doprinos u razvoju grada i njegov ugled. Stoga posebne čestitke upućujem laureatima koji će danas primiti javna priznanja grada Širokog Brijega. Na kraju ovog kratkog obraćanja zahvaljujem se svim vijećnicima na savjesnom i odgovornom obnašanju dužnosti, radnim tijelima gradskog vijeća kao i službama gradskog vijeća. Isto tako zahvaljujem se gospodinu gradonačelniku i gradskim službama na dobroj i aktivnoj suradnji u podnošenju prijedloga i provedbi svih odluka, zaključaka, rješenja i drugih akata koja su usvojena od strane gradskog vijeća. Upućujem zahvalu svima koji su na bilo koji način, na bilo kojem životnom polju, doprinijeli ugledu i prosperitetu Širokog Brijega. Hvala svim obrazovnim, kulturnim, sportskim djelatnicima, civilnim, braniteljskim udrugama, medijima i svima koji promiču ime Širokog Brijega. Hvala našim fratrima i svim svećenicima koji stoljećima bdiju nad ovim brijegom i čine sve kako bi mi rasli u vjeri i duhovnosti. Hvala našim gospodarstvenicima koji stvaraju nova radna mjesta, čuvaju postojeća. Hvala svima koji su Široki Brijeg prepoznali kao prostor za pokretanje širenje svojih poslovnih aktivnosti. Na kraju, hvala svima vama koji su svojom nazočnošću veličali naše slavlje. Nek nam je čestit dan grada i patron župe, blagdan Velike Gospe. Iste čestitke upućujem općini Posušje. Hvala lijepa, živjeli. Pozdrav i našim dobitnicima današnjih priznanja grada Širokog Brijega. Evo, to je redovite stvari koje grad svake godine dodjeljuje određenim ljudima, pa ćemo evo kasnije malo i čuti šta smo radili. Evo, mi smo pokušali kroz ovaj video i fotozapis, već nekoliko godina radimo na ovaj način izvješće da bi na neki način možda bolje prikazali vama koji ste danas nazočni i svakako našim građanima šta mi sve radimo evo, kroz godinu dana. Ja se ne bi previše osvrćao, mislim da moglo se vidjeti ima to dosta tih aktivnosti i projekata. Projekata koji su uistinu, koji traju, nisu, neki se spominju od prošle godine, to su ovi kapitalni projekti tipa kanalizacije vodovoda. Nažalost, malo i predugo traju da, zbog nemogućnosti financijskih svakih drugih da se konačno ova komunalne stvari privede u kraju jer ovaj narod to zaslužuje. Ja se nadam da ćemo u narednih par godina barem priču o vodovodu privesti kraju uz pomoć naravno svih razina vlasti
jer naš Široki Brijeg to zaslužuje i naše gospodarstvo koji nosi cjelokupan teret ovog grada na svojim leđima, daje sigurno značajan doprinos u sustave institucija, ali kao što ste čuli iz ovoga izvješća, nažalost i današnjem večernjaku priča se nekih 500 miliona koje su županijama sa hrvatskom većinom uzete i kad bi to bilo i blizu, kad bi, da nije takvih stvari, vjerovatno bi puno više projekata bilo i privedeno i kraju, jer sustav raspodjele u ovoj državi nije dobar. Ali ja se nadam da ćemo sa našom pozicijom političkog Hrvata u Bosni i Hercegovini uspjeti te neke stvari i popraviti. Naša je zadaća da i u narednom periodu radimo i pripremamo projekte. Mi imamo za ove započete projekte gotovu papirologiju, a u budućnosti nekih projekata još imamo u planu. U prvom redu trebamo donijeti detaljni plan naše duhanske stanice. To je svakako značajan projekat koji će imati velika utjecaja na život u gradu. A i prostorni plan našeg grada i cijelog prostora koji će svakako omogućiti lakše da tim prostornim planom lakše ćemo moći dati odgovore našim gospodarstvenicima koji i ljudima koji se bave biznisom, dati mogućnost da ostvaruju i realiziraju svoje projekte. Često puta i zbog sporosti administracije i zakonske regulative to se malo bude i odulji, ali uglavnom trudimo se da budemo dobar servis i građanima i našim i stranim investitorima. Postoje određeni interesi za određene djelatnosti u Širokom Brijegu i ja sam, nadam se da će u ovom Širokom Brijegu biti mogućnosti i da nam mladi ne odlaze kao što je sad nekakav trend u široj regiji, ne samo ovdje u Bosni i Hercegovini, i da ćemo uspjeti zaustaviti taj trend stvaranjem uvjeta za život na cijelom prostoru i naše općine i cijele regije u kojoj evo mi živimo. To smo donekle i uspjeli danas, gdje smo god riješili ovu komunalnu infrastrukturu, tu ljudi danas i ostaju. I zato je preduvjet da bi ljudi ostali u prvom redu na selima, da riješimo pitanja ova komunalne infrastrukture i na tome ćemo i buduće maksimalno raditi i tražiti pomoć svih razina i struktura vlasti. Evo, vidjeli ste ovdje da je i u našem gradu da su i ostale društvene stvari razvijene u prvom redu u sportu. Sve to zahvaljujući našim ljudima i gospodarstvenicima koji imaju osjećaj da podržavaju takve stvari i da mladi ljudi imaju mogućnost i u toj djelatnosti da pokažu ono što mogu. Evo, ja bi neću previše duljiti. Mogu nekoliko riječi, evo, još osvrnuti se i na ova dodjela naša današnja priznanja. To mogu odgovorno reći da i do sad nismo pogriješili kad smo davali priznanja ljudima i ustanovama koje su zaslužne za ukupan život u ovom gradu. To je se potvrdilo, ja ću otvoreno spomenuti, mi smo našem predsjedniku Tuđmanu stavili spomenik prije 10-12 godina, tada su pokušavale se vršiti neka detuđmanizacija, danas i oni koji ga nisu mogli smisliti spominju da će mu dati imena ulica i stavljaju spomenike. Tako i za ova današnja priznanja, ja sam uvjeren da idu u prave ruke. Još jednom, evo, na kraju ja vam se zahvaljujem na današnjem dolasku i čestitam
dan općine i blagdan Velike Gospe svim našim širokobriježanima. Svakako ovdje neću zaboraviti i da čestitam kolegi Bagi i Lončaru dan općine Posušaj, jer oni isto obilježavaju ovih dana dan općine koji je vezan uz blagdan Velike Gospe. I želim da vi koji ste došli u Široki Brijeg, da se ovih dana ugodno osjećate i da odete odavde iz Širokog Brijega zadovoljni i duhovno i u svakom drugom pogledu. Evo, živjeli i zahvaljujem se. Pozdrav, živjeli, hvala.